Stali smo kod toga. Kaže da si vjernik, si zatucan 14. 15. 12. Kako stoljeća hoćeš, odmah si tamo. A zašto? Ali, ajmo stati minutu na loptu i pogledat di ko igra za koga, koji nam je cilj, naše momčadi. Vidim da kad se jajna stanica ispermi, svi ljudi ikad, svi ljudi ikad su nastali na taj način. U jednom stadiju su bili to. Se možemo složiti oko toga. Svi ikad su bili trenutak kad se jajna stanica, odnosno kod žene i najbrži spermi kod muškarca spoje i nastane nešto ota. I onda kreće takva utrka, stari moji. Takva utrka kreće, znači u 9 mjeseci, prosječno, se od toga spermija, jajna stanica, rodi se. U 9 mjeseci od spajanja se rodi čovjek. Naglasak na rodi. Sad, pitanje koje bih ja htio postaviti, kad nastaje čovjek? Da li sa 8,5 mjeseci u trbuhu nije čovjek? Čovjek je kad se rodi, znači... Čovjek nastane kad se pređe pupčana vrpca. Ne može to biti granica, onda prije nije čovjek. Moramo biti jasni. Zbog biologije, zbog škole na kraju krajeva. Sad ko odrasli raspravljamo kad počinje čovjek. Kako ćeš djetetu objasniti kad počne čovjek? Misliš da dijete koje nema predrasuda, koje ne zna što znači katoliba, neće imat pitanje, a kao ono prije? Niti jedno dijete neće imat to pitanje. Mislim, ajmo biti realni, ljudi. Mora se napraviti pauzu, 5 minuta, moram se napraviti umjetnike. Nema svijest, čujem par puta odgovor. Opet, da li samo svijest čini čovjeka? Što s ljudima koji nemaju svijesti, koji u komi? Ne znamo da li će se probuditi. Znači, kod čovjeka u komi je manja sigurnost da će se probuditi poslije svijesta nego kod trudne žene. Ponekad. Jel onda imamo njega pravo roknuti? Jel moja žena onda ima, ili moj roditelj, ili tko god ima pravo mene roknuti? Nije jednostavno. Imamo toliko pitanja i sam trubimo jedno uvijek. Jedno te isto trubimo. Zakaj ne bi razgovarali? Zakaj ne bi ovih 5 minuta sad pogledao, umjesto da odigramo još jednu rundu Apexa? Zakaj sad ne bi žrtvovao, igraš u Apex poslije, znači idem, nisam ga halo već ne znam koliko dana. Ali muči me to. Vidim nepravdu. Ljudi se ili ne mogu izraziti, ili se ne znaju izraziti. Ili ne znaju uopće što osjećaju, ali im je neugodno. I mislim da nije okej da se po njima i da im se govore da su glupi, da su zatucani, da su ne znam šta, da ih probe razumjeti drugu stranu. Ne moraš se slagat nužno, ali probe razumjeti. Gdje ti je empatija, čoveče? Znaš kaj je empatija? Ping! I tak, pobačaj je glavna tema, ne? Pobačaj. Kako možeš biti za to? Kako možeš... To toliko pitanja povlači, toliko životnih odluka, koliko si spreman preuzeti odgovornost za svoje strane, za svoj život, za svoje postupke, za svoje... Kaj ti se desilo ovak ili onak?
tvojim htjenjem ili nehtjenjem, tvojim ne znam čime. Imaš konkretan rezultat da dobiš novi život u smislu i znanstvenom smislu. Da nije to parazit koji je prije već postojao, pa je sad došao pa se sad crpi. I uzima tvoju energiju i... Ne. Ti i tvoje tijelo i tvoji organi koji su stvoreni za to, čija jedina namjena je rađenje. Stvaranje novog života. Dogodio se Big Bang unutra. Kak? Kak i kod svih. Kod svih ljudi se na isti način dogodio, tako se i kod tebe. Odnosno, kod tog spola koji ti želiš pobaciti. I onda? Ti imaš svoje DNA. Imaš svoj jedinstveni DNA i svoje jedinstvenu pohuljica DNA. Tvoj partner, kojeg voliš, kojeg ne voliš, kojeg si upoznao prije pol sata, kojeg si prije swipao jučer, danas, ovisi kak dobar game imaš, ne? I on ima svoje DNA. I ta dva DNA, te dve DNA, dvoje DNA, kojeg roda je DNA? Ove, ne znam, DNA. Ima DNA rod. Da li kiselina? To dvoje, te dvije, ta dva DNA, kad se spoje, nastane novi DNA. Koji je rezultat tvog, ali nema tvog unutra, nije sastavljen polo tvog, to je novi DNA. Još nikad viđen na ovom svijetu. Taj isti DNA će biti, provjerit ću, da se DNA mijenja. Malo, ne znam. Taj isti DNA će biti 3 tjedna isti i sa 70 godina. I ti mi sad odgovorno tvrdiš, ko osoba koja može upotrijebiti svoj mozak, zaključiti, slijediti A, B, C, D, E. Ako imamo dogovoreno abecedu, pitam te koje slovo je prije B, A ili E? Je. Znaš o čem pričam? Ti meni sad govoriš da to nije ništa. Da ja nemam pravo kao muško koji ne bu nikad zatrudnio, ja nikad osobno roditi, da ja ne mogu reći da to je nešto. Da to nešto ima neko pravo. Neko. Mi ljudi smo odlučili, s 18 godina smiješ, kaj smiješ s 18 godina? Alkohol kao pit. Imaš pravo glasa na izborima, jel da? Prije toga nemaš jer nisi dovoljno razvijen. Znači razvijaš se cijelo vrijeme. Ali u Hrvatskoj je dozvoljen pobačaj do 12. mjeseca. Kakav priziv savjesti? Ovaj priziv savjesti jer razmišlja na taj način, vidi, zna, otac je, ima kćeri koje rastu. Nije lako jebate, nije lako. Hoćemo konkretne situacije pričati. Konkretna situacija ti je ta. Link in the description down below, da. Ali za dakle, na Redditu, 2X chromosomes, ženska grupa, naslov, najunazadniji dan, the most backwards day in my life, mislim da je. Ti priča tak. 20 godina imam, cura sam, žena, još 2 tjedna mi kasni menstruacija. Napravila sam test, pokazalo se da sam trudna. Odmah sam znala, možete pročitati to inače, da ne bi bilo da izmišljavam, da sam subjektivan, da ne govorim činjenice, nego govorim izravno razmišljanja žene koja je to prenijela svoje stavove u riječi. Odmah sam znala da ću pobaciti, jer nisam sposobna za to, ili se ne osjećam dovoljno spremno. Njeni su ju podržavali, i roditelji i dečko. I dogovorila se i termin u klinici, nekoj za pobačaj. Ok. Ide termin, nazove taksi.
Uđe u taksi i njim 15-6 vozač pita ideš napraviti abortus? Abortus. Pardon. I ona je odmah u šoku bila. Ne znam kako odgovori, rekao da ne. Ili je, ne sjeća se više. I onda ona se sjećala toliko šokiranom i toliko poniženom kad je taj vozač ispitivao o tome, kad je zadirao u njenu privatnost, kad je govorio za njeno tijelo, a nije njeno tijelo. Ne govori vozač za njeno tijelo, govori za ovo drugo tijelo koje je u nastanku. To je taj priziv savjesti. Vozač je govorio da nije svjesna što radi, da ne mora to napraviti. U konačnici da će ubiti to dijete, jer to je, ako prekineš život, razvoj života, ti ga ubiješ. Naziv ubiti je to. Uzimaš nekome slobodnu volju, igraš se Boga. Ajmo tak slikovito govoriti, uglavnom. I došli su negdje do pol puta, znači pol sata su se vozili negdje i u Pripizi neke stane vozač. Stane, krene se, čuj, ja te dalje ne mogu više voziti. Tu ću te počekat, ako hoćeš te pelam natrag u grad, ali ja te tam ne mogu voziti. Bio naravno u šoku, kaj, kršenje zakona, ne znam da li to rekao, ali kužite me. I ona je izašla van, jer je bila u šoku. I ovaj vozač tam staja, mislim da je rekao 15 ili 20 minuta da je čekao. I ona je njega uvjerila da nek ode, da je ona sigurna, da ne može, da je uzalo to sve. I onda priča završava. Nema ništa. Da li je napravila, kak je napravila, samo završava da je otišla. Pretpostavljam da je. E sad, smijem iskoristiti one ali, Joker, ajde. Da li biste to htjeli svojeg kćeri da prolazi? Da kroz to prolazi? Ali stavili smo kod Ali Jokera. A kaj sam pričao prije? Da li tim omogućavanjem i uopće nikakvom javnom raspravom, tom javnom edukacijom na kraju krajeva, javnom seksualnom edukacijom, odgojem u školama, od malena, da djeca budu odgovorna. Nećemo ni o tome raspravljati. Niste za seksualni odgoj u školama? Tko nije za seksualni odgoj u školama i zašto? Zašto ne djecu koji su ljudi u nastanku, odrasli ljudi, menadžeri? Budući premijer je sad u vrtiću negdje. Budući premijer sad hoda kroz grad i gleda ljude kaj se dešava. Gleda ljude kak razmišljaju, kak se odnose prema svemu. Kak se odnose prema slabijima, nemoćnima, bogatima, prema političarima. Prema svima kak se ponaša. Dijete gleda i uči. Dijete niš ne zna prije. Znači dobiš van komad plastelina i oblikuj ga. Oblikuj mu svijest. Odgajaj ga. Pokaži mu svojim primjerom vrijednosti koje ti znače puno. Vrijednosti radi kojih ćeš sam sebe žrtvovati. Di ćeš svoj ego staviti malo ispod i napraviti nešto za drugu osobu. Ponavljam, razumijem zašto bi netko išao raditi pobačaj. Bio sam u toj koži u smislu da s prvom curom koju sam imao, sa 17 godina, navodno je ostala trudna. Navodno, kažem, 2 testa za trudnoću sam vidio koja su bila pozitivna. U šoku sam bio, znači ni pomisliti nisam mogao sebe zamisliti kak bi ja sad mogao imati dijete. Ja koji sam se onda na Xboxu igrao, koji je na nogomet hodao svaki dan s dečkima. Di ću ja sad ima dijete, molim te? To rešiš Bog. Idemo dalje, bit će vremena, gle, hoću djecu, fakat hoću djecu, ali ne sad. Ne mogu sad imati, gle me. Ali, da li sam to dijete ikad pitao? Da li sam se probao imalo staviti u njegovu kožu?
Ja ne bih htio da su mene pobacili. Ja volim živjeti. Volim živjeti. U sva sranja kaj se događa, obožavam živjeti i tak mi je lijepo. Jer zato zbog svih tih sranja koja se događa, svih tih nepravdi, groznih stvari, ima i lijepe stvari. Ima lijepe stvari dok se šećeš sam po gradu i dobiš poruku i nasmiješ se. Nasmiješ se jer je nekome stalo do tebe, a da mu nisi dao nešto. Stalo me do tebe jer te upoznao i jer te voli, jer ti voliš nekog. Jer si se prema nekome otvorio, pokazao svoje razmišljanje, svoj pogled na život i on je rekao da. Da, kume, točno to razmišljam. Točno to želim. Ajmo si biti dobri. Ajmo učiniti skupa ovaj svijet boljim. Ajmo mi biti ti koji će pružiti ruku slabijem. Ajmo mi biti ti koji kad se nesreća dogodi na cesti, koji će stati i zakasniti na dogovor jer treba pomoći tom čovjeku. Jer niko drugi ne pomaže. Niko drugi ne stane pored i kaže, evo prosti, je sve okej? Ti treba pomoć. Znate koliko ljudi je usamljeno? Gdje smo stali? Aha. Čekaj. Da, znate koliko ljudi je usamljeno? Pun kurac. Pun kurac ljudi je usamljeno. Samo. Tu samo. A tu vidiš mu u pogledu. Ne moraš ni pričati s njim. Ne moraš ga upoznat, vidiš mu. Vidiš na njemu da nema pojma kaj je. Da ne osjeća ljubav, da ne osjeća... Da niš ne osjeća. I kaj boš takvom čovjeku rekao? Upravo si. Ništ ne vrediš. Ništ. Nema ništ dobrog u tebi. Nema ništ dobrog u tebi za kaj je vrijedno se boriti. Za kaj je vrijedno se žrtvovati. Nema načina da se to pokaže u tebi. Vi shvaćate koja je to težina stava i srca. Ne želim nikome pobačaj. Ali upravo to ne želim nikome pobačaj. Niti toj ženi ne želim pobačaj, niti tom djetetu ne želim pobačaj. I Sabote mi je rekla da anesteziolog ne smije razmišljati o tome. Uspoređujete ga sa mesarom koji se školovao, kojem je država platila besplatno školovanje i onda odbije zaklati svinju. S tim uspoređujete. I ne nas, da nekoga tko razmišlja uopće o tome nazivate nehumanim. Njega zovete nehumanim. I njemu želite da mu zube vade bez anestezije. Da mu na živo vade. Takvu poruku. I to djeca vaša čitaju. To djeca vaša čitaju i uče. Slušaju vas kako razgovarate o tome. Misliš da dijete ne osjeti da je dijete bilo dijete prije nego je bilo dijete? I sluša vas kako se ponašate prema tome, kako govorite o tome. Kako se ponašate prema onima koji brane to.
koji brane to razmišljanje, mogućnost razmišljanja. I onda se ljutite na sve. Na one 4 babice i 2,5 dedeka kaj stoje ispred bolnice i kaj se mole, oni vam smetaju. Od svih vaših životnih problema oni vam smetaju, oni vam toliko znače, ta njihova borba, ajmo ju nazvat molitva je borba, ali bolno to niš ne znači, jel da? To niš ne znači. Zakaj ti onda smeta? Frajer stoji tam. Ja sam bio takav. Užasno me živcirali. Kaj stojiš sad tam? Nemaš posla. Nemaš boljeg posla. Nek tu maltretirati žene kojima onak nije lako u životu. Da, kume, nije lako u životu. Mislite da će biti lakše? I ne možete razumjeti. Pitajte majku koju. Kaj njoj znači biti majka? Kaj je spremna dati za svoje dijete? Ja sam po svojoj mami. Sve. Doslovno sve. I protiv toga ste. Onda, molim vas, glasno recite to. Glasno recite protiv čega ste. Kaj vas toliko boli? Kaj toliko ne podnosite? Kaj zapravo ne možete razumjeti? Ljubav. To ne možete razumjeti. I ta tvrdoća me zapravo jebe kod ljudi. Koji vide dobro, znaš o čemu pričam. Vide dobro i okrenu se. Tu je problem. Dok vidiš da je nešto dobro, da je u suštini dobro i da pljuneš na to. Da ga pljuneš na to, da ga poniziš. Kaj se napraviš još Isusu? Pljuneš, poniziš. Govoriš mu da nije stvaran. Da ne postoji. Da nije to kaj govori da je. Nema pravo govoriti. I ubiješ ga. I uvjeriš se da je mrtav. Jel da? Ideš još poslije na psihološku terapiju jer ti nije lako. Samo pokrenuo ovo obđivenje. Eto, to je bilo to u prvoj epizodi. Recite molim kako vam se sviđa, ovo je bilo moje iskreno mišljenje. Ja sam Danijel Obadić, imam 33 godine i nemam pojma kaj se događa.